gledam ti tu majicu, pičko, podsjeti me na nešto. Sredina 93. Slušaj priču, pičko. Mi gore na umu pod onim repetitorom, mrkli mrak. Ma samo se vukovi čuju, prijatelji. Sa mnom na liniji Bečko Alam u rametile, poginuo je godinu dana poslije toga, jedan Alen, kako se ono prezivo, joj slagašte, da me jebeš ne mogu sjeći, ali uglavnom, nako fino djete iz Nike, Kolumbića, Šake, pridružio nam se dole u gradu. A bilo ga je strah, pičko, odmah sam ja vidio ne ležim u ta adresa. Kad grunu nešto, evo ko tuđe ti sad stojiš. Ja se budim, prijatelju, svi oko mene mrtvi. Samo ja i Bečko ostado smo živi, a on će poginut nedugo poslije toga Alamu rameti. Šta je pojenta priče, Bečko, je to komandiru što nas je slao, nadošje i ordenje i ulicu i to baš onu iz koje ovaj mali. A meni se od te granate bit će sve u glavi pomiješano, prijatelju, pa ne znam ni gdje sam došao, ni gdje sam pošao. A reću ti još jednu stvar, Bečko, ulica će vas da bit više nego dobri ljudi, prijatelju, pičko.